Predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović osvrnuo se na odluku visokog predstavnika Kristijana Šmita o financiranju izbora, kazavši kako je urađeno sve da se dobije proračun za 2022. godinu. Upravo na pritisak predstavnika HDZ-a u Vijeću ministara BiH, kaže Čović, došlo se do prijedloga proračuna koji je u proceduri i odluke koja je transparentna i kojom bi unaprijed imali osigurana sredstva za središnje izborno povjerenstvo. Začuđujuća intervencija Vijeća za implementaciju mjera o nametanju odluka. Potpuno pogrešan, to sam ja i prije kazao, ona narušava sve odnose u Bosni i Hercegovini, pogotovo kad imate činjenice da je Vijeće ministara, pazite, jednoglasno donijelo i prijedlog proračuna i tu odluku. A onda imate intervenciju sa strane. Ako želimo evropski put, nema šta raditi sa nametanjem odluka visokom predstavnika u 6. mjesecu 2022. godine. Pogotovo tamo gdje je na vrijeme reagirala institucija koja je trebala reagirati. Čović je također komentirao i sankcije predsjedniku Federacije BiH Marinku Čavari, kazavši da je iznenađen sankcijama američke administracije te da Čavara ima punu podršku stranke. Jer smo uvjereni da je svojim radom apsolutno štiti Ustav i zakon unutar Federacije Bosne i Hercegovine i u ovom vremenu kako nemamo uspostavljenu izvršnu vlast, zašto apsolutno ne možemo preuzeti bilo kakvu odgovornost, čuvao je federaciju da funkcionira kao, ja bih rekao, normalniji dio institucija vlasti u Bosni i Hercegovini. S te strane njemu apsolutna potpora i na taj način ćemo se obratiti američkoj administraciji. HDZ i Hrvatski narodni sabor još nisu izašli s imenima kandidata za predstojeće opće izbore i to će najvjerojatnije učiniti do konca tekućeg mjeseca, kazao je Čović. Isključio je kandidaturu gradonačelnika Mostara Marija Kordića za poziciju člana predsjedništva, čije se ime spominjalo u posljednje vrijeme, kazavši kako ne vidi ni sebe na toj poziciji, ali da bi volio da to bude netko mlađi.